Hvala Isus i Marija, u Hamburgu nažalost šestora života je izgubljeno. Ali evo sigurni smo da će ih dragi Bog primiti u svoj zagrljaj. Stoga molimo za njih, pozivam ovom prilikom sve vas na ukupnu molitvu. Nedavno znali smo da je već i tokom Božića bilo problema tamo. I da je prije toga bilo isto pojedinaca koji su svašta pokušali. Evo molimo za zaštitu od tih ljudi, molimo za mir diljem svijeta i molimo da sva srca kamena budu srca od mesa. Pokoj vječni darim gospodine, svjetlo svječna svjetla im počivali u miru Božjem, amen. Ja pozivamo na obraćenje mir i da molimo za, ne samo za oni koji su napustili svijet, nego one počinitelje koji su to učinili. Jer zaista ako budemo mrzili i osuđivali, onda ćemo samo poticati na naše veće zlo. Ako budemo molili, opraštali jednim drugima, pozivali na dobro, na ljubav, na vjeru, onda će ovom svijetom vladati ljubav i vjera. Uzajmo se od dragoga Boga i potičem sve vas na molitvu posebnu molitvu nakon očuvanja od zloga i zamke zloga. Evo, živimo naše živote, ispravimo se u srcu, jer samo zboga Boga možemo imati mir i ljubav. Ovo su vjerski savjet, stoga molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve vaše odluke. Bog vama.